A to je bio preduvjet za pokretanje cijelog programa. U okviru InCode projekta provešće se 2 programa edukacije iz područja informatike i programiranja, u kojima će sudjelovati 40 polaznika, učenika umaških osnovnih škola, dok je jedna skupina predviđena i za predškolce. Nositelj projekta je udruga ZID uz potporu Umaškog pučkog učilišta, lokalne samouprave i odgojno-obrazovnih ustanova na području Umaga. Cilj je zapravo ponuditi djeci program edukacije s područja programiranja kojeg nema u našem obrazovnom sustavu. Ono što jeste činjenica danas da, nažalost, hrvatski obrazovni sustav ne prepoznaje informatiku kao nešto što je jako bitno učenicima, jer je ona samo izborni predmet, dakle ona čak nije niti obavezni predmet i često se puta može desiti, ako to učenici sami ne odaberu, da oni prođu cijeli školski sustav bez 1 sata informatike. I zato su ovakvi projekti od velike važnosti. U sklopu programa koji će ukupno sadržavati 35 školskih sati učenja procesa programiranja, za polaznike će se osigurati i nekoliko izleta, odnosno posjeta najpoznatijim hrvatskim startupovima. Tu će djeca i polaznici moći na mjestu vidjeti kako programeri rade, što to znači za jednu odraslu osobu koja radi na takvom jednom radnom mjestu, moći dobiti nekakve nove inpute, a možda razmisliti o takvom zanimanju u budućnosti. Osim toga, program predviđa i 2 edukacije za roditelje na temu važnosti i mogućnosti internetske komunikacije, te na koji način zaštititi djecu prilikom korištenja različitih internetskih sadržaja. Kumulativna vrijednost cijelog projekta iznosi oko 100.000 kuna uz mogućnost nadogradnje sadržaja. Grad Umag je u ovoj prvoj početnoj fazi izdvojio sredstva za kupnju dijela računala. Dio je kupljen iz sredstava Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta i izdvojili smo dio 50% za financiranje samo izvedbe programa. Dok će se za nastavak projekta dodatno osigurati nova sredstva, prve bi radionice s radom trebale započeti polovicom veljače, a do tada se u školama i vrtićima prikupljaju prijave. Zanimljivo je da će osim usvajanja osnova programiranja polaznici imati priliku izraditi vlastitu igricu ili interaktivnu priču.